Predsjednik Dalmatinskog komiteta za ljudska prava Tonči Majić u Trebinju je prikupio svjedočenja o mučenjima u zloglasnom logoru Lora koje je nad Srbima počinila Tanja Belobrajdić, bivša supruga tadašnjeg upravnika logora Tomislava Dujića. Ranije iskaze i svjedočenja 24 logoraša protiv Belobrajdićeve hrvatsko pravosuđe nije uvažilo. Danas je ovjereno 7 svjedočenja logoraša iz Hercegovine koja će biti upućena Državnom tužilaštvu Hrvatske u predmetu Tanje Belobrajdić protiv nekoliko hrvatskih medija. Belobrajdićeva od njih traži odštetu za nanesenu duševnu bol zbog objavljivanja dijela svjedočenja logoraša o njenim monstruoznim mučenjima. Ovo će, očekuju majići logoraši, biti dovoljan dokaz ukoliko hrvatsko tužilaštvo bude radilo svoj posao kako treba. Sve ono što smo govorili proteklih ovih 20 godina sažete u jednu malu kratku izjavu koja će, nadam se, poslužiti pravosuđu, jer u tim izjavama nema nikakvih spornih stvari, znači samo činjenice koje su se događale za vrijeme boravka u logoru Lora. Mi se držimo samo onoga što su ljudi ponudili i hrvatskom tužilaštvu da će posvjedočiti. Međutim, hrvatsko tužilaštvo je u njenom slučaju odigralo jednu od svojih vrlo sramotnih rola. Umjesto da ispitaju žrtve, a 24 su se svjedoka ponudila, oni su ispitali logorske čuvare, među kojima čak i neke za koje znamo da su ratni zločinci.